Ovo je emisija Tim Baruturkom i moram kazati da sam prije nekoliko dana dobio jedan vrlo zanimljiv mail od čovjeka koji do sada nisam nikad vidio, nikad čuo. I toliko mi je bio intrigantan taj njegov mail da sam ga zamolio da mi se javi i onda smo se dogovorili za njegovo gostovanje ovdje. Jer to pismo što mi je napisao je u stvari jedan vapaj za nečim što u svakom normalnom čovjeku treba da se probudi kad vidi neke slike koje su nedavno resile ovaj grad. Čovjek koji ima, Ivo, troje djece. Troje djece, tako je. Pravnik si po struci? Jesam. I napisao sam jedno vrlo neobično pismo, stvari napisao si sam sebi, ako mogu tako to reći. Je. I nisam ga ja htio čitati. Zamolio sam te, dođi, molim te u studio, pročitaj ga, jer to je tvoj glas, to su tvoje misli, to su tvoje riječi, da ne duljimo, jer možemo to čuti. Može. Povod ovom pismu su sramotni događaji koji su obilježili prvi Gay Pride u Splitu. Da ne bude zabune, prije nego što bilo što kažem, zbog atmosfere isključivosti i površnog etiketiranja koja iz dana u dan uzima sve više maha, nažalost moram istaknuti neke činjenice o sebi. Zaista se osjećam glupo što uopće moram te stvari spominjati, ali nažalost nekima se doslovno stvari trebaju nacrtati kao maloj djeci predškolske dobi. Dakle, ovo je uvod za one koji će pomisliti da sam urbani Jugoslaven, komunjara, nevjernik, sotonist, izrod, ljubitelj pedera i slično. Otac sam troje djece, imam sve sakramente, djeca su mi krštena, nitko od mojih predaka nikad nije bio u partizanima, nemam pravoslavnih ili ne daj Bože židovskih srodnika, a koliko znam, nitko od mojih nije bio gej. Jedino što su neki možda bili pederi u duši. Kad se ujutro pogledam u ogledalo, vidim da nisam crnac, a ne zalažem se ni za izgradnju minareta pored zvonika Svetog Duje. Ako nije dovoljno, napomenut ću i da sam neizlječivi navijač Hajduka, imam dionicu tog kluba, sve 3 kćeri su mi učlanjene u Torcidu. Sad, kad sam sebi i onim pravim i velikim Hrvatima i katolicima nadam se dokazao da nemam inkriminirajućih referenci na svom životopisu, nadam se da mogu izreći svoje mišljenje o događajima vezanim uz prvu gej paradu u Splitu. Seksualna orijentacija bilo kojeg građanina ovog grada me apsolutno ne zanima i mislim da svatko ima pravo izraziti svoje mišljenje i boriti se za svoja prava. Pa tako to pravo imaju čak i oni koji su protiv gej parade, ali sam strogo protiv bilo kakvog nasilja, a pogotovo kada se dogodi u mom gradu. Smatram da bi sve građanske udruge ovog grada trebale dići glas protiv primitivizma i nasilja koje je okupiralo našu rivu u subotu. Ja sam nepopravljivi idealist i zaljubljenik u Split i Dalmaciju i smatram da ono nije pravo lice nas Dalmatinaca i Spličana i vjerujem da ipak postoji ta nesretna i uspavana i šutljiva većina koje je krajnje vrijeme da se probudi. Šutilo se kada su 1991. veliki Hrvati mjerili krvna zrnca nekim našim sugrađanima i kada se u ime naše domovine upadalo u navodno četničke stanove. Šutili smo i tijekom procesa privatizacije. Šutilo se kada smo na silu postojali Južna Hrvatska i kada su nam identitet sveli na stupidne pjesmuljke sa festivala i na mahanje Hajdukovim zastavama. Više od 50% birača je ostalo doma kada je trebalo reći ne jednom primitivcu i ratnom profiteru. Nitko ne diže glas što se Hajduk iz dana u dan od ponosnog antifašističkog kluba sve više pretvara u ustašoidni klub županijskog ranga u kojemu je krajnji domet sezone platiti velikom europskom klubu 2 milijuna eura da mu sa drugom momčadi uveliča proslavu 100-godišnjica kluba. Ni dlaka s glave nije pala onima koji su ugasili Jugoplastiku, odnosno Diokom, kada je nestao Mesopromet ili sada kada umiru Željezara i Dalmacija vino. Nema zaštitnika morala i domovine da se pobune protiv takvih. Gradonačelnik nam se bavi pjevanjem pjesmica o sokolovima i instaliranjem rodbine i prijatelja na dobro plaćena radna mjesta. Svaka čast i VD intendantu i svim VD-ovima koji su postavljeni u zadnje vrijeme na ključne funkcije našega grada, ali to nije grad u kojem sam se rodio i u kojeg sam se još u djetinjstvu zaljubio. Kada sam 1990. godine završio osnovnu školu Bruno Ivanović, u dvorištu te škole je još uvijek stajao spomenik mladom Skojevcu kojeg su, gle čuda, ubili četnici.
Taj spomenik, iako je bio na određeni način spomenik sa ciljem propagiranja jedne light verzije totalitarizma, ipak je imao nekakvu formu i na kraju krajeva bio je kakvo takvo umjetničko djelo. Danas je na tom mjestu stijena, stinčuga, bovan, sivi i tvrdi. Nema ideologije, ali nema ni forme ni umjetničkog djela. Zapravo nema ničega. Parafrazirat ću samo jednu misao od ekipe iz TBF-a, kada su rekli da smo u zadnjih nekoliko desetljeća evoluirali od Tomine kozmopolitske pjesme Smoći svoj umore prst, pa do Thompsonove Neka niko ne dira u moj mali dio svemira. Strašno. Kako su mi oba roditelja porijeklom sa Paga, dobar dio ljetnih praznika sam tamo provodio i vrlo često bi dolazio u susret sa ljudima iz Zadra, Rijeke i Zagreba, ali i iz ostalih krajeva Hrvatske. Na spomen grada u kojem sam rođen i u kojem živim, još tamo do kraja 90-ih godina bi pola od njih pokazivalo otvoreno divljenje, a druga polovica bi me mrzila, a zapravo su bili zavidni na taj naš Split i na sve ono što je on značio. Danas, kada spomenem da sam iz Splita, i to bilo gdje u Hrvatskoj, pola ljudi me iskreno žali, a druga ignorira tu činjenicu, a zapravo im se u duši gadimo. Nismo svjesni koliko se imidž Dalmacije, a posebno imidž Splita srozao. Sram me je više bilo di reći odakle sam, a pogotovo nakon divljačkih ispada za vrijeme gej parade. Prevrtio sam sve novinske portale i zbilja mi je došlo da plačem kada sam vidio sve te novinske natpise. Znam da tu ima senzacionalizma i tendencioznog i zlonamjernog pisanja, ali kako se ovaj put opravdati? Sram me bilo u nedjelju ujutro pogledat ženu u oči. Ona je porijeklom iz Istre i 15 godina je živjela u Rijeci. Radi mene i samo radi mene je došla u Split, jer ja nisam htio niti čut za bilo koju drugu opciju osim Splita, jer di ćeš poći napustiti cvit Mediterana. Sad imam osjećaj da sam je doveo u neki mračni grad na tromeđi Sandžaka, Crne Gore i Kosova. A ako se ovako nastavi, za 10 godina postaćemo nalik na prašnjavo pogranično selo na granici Irana i Afganistana. Ne znam, čita li itko u ovom gradu bilo što drugo osim lokalnih novina? Čitaju li uopće oni zaštitnici domovine i morala bilo što? Ponekad mi se čini da živimo u nekoj vrsti samodopadne, autistične medijske samoizolacije i nije mi jasno ni kako to da nam Zagreb kao glavni grad naše domovine i Rim kao glavni grad naše katoličke vjere više nisu uzor i kako to da se više ne palimo da postanemo nova Barcelona, nego su nam uzor postali gradovi protiv Beograda gdje su četnici i Sarajeva gdje su muslimanski fundamentalisti prekinuli gej parade. A do jučer smo svim silama bježali od tog Balkana i na sva usta trubili: mi smo Europa, mi želimo biti kao glavni grad naše najdraže i prijateljske nam zemlje Njemačke. Mi smo Europa, mi smo Zapad, mi ćemo biti najljepši cvit na Mediteranu, a sad su nam odjednom postali draži Sarajevo i Beograd. Pitam se, tko je zapravo u ovoj priči jugonostalgičar, tko je lud, a tko zbunjen? Zato mislim da svi građani ovog grada trebaju dignuti glas protiv nazadnjaštva i divljaka. Ne za homoseksualce, nego protiv nasilja. Sve građanske udruge trebaju ustati i pokazati urbi et orbi da ipak nismo divljaci. Nekakva akcija bi se trebala napraviti. Peticija protiv nasilja za pravo svakog čovjeka da kaže ono što misli. Možda mirni prosvjed, možda koncert svih dobronamjernih, nemam pojma, ali bilo što da bar malo speremo gorak okus i ljagu koju su bacili na naš grad. Indeks portal je napravio groznu karikaturu za turistički plakat grada. Split, Beograd na moru. Dobro došli u kamenom po glavu i tako dalje. Pa onda ona strašna naslovnica iz Jutarnjeg lista. Split, metropola mržnje. Slažem se s onima koji misle da nije korektno takvo, po meni ipak zlonamjerno pisanje i svaki put sam do sada burno reagirao na takav neukusan i površan stil pisanja i gledanja na stvari. Ali sad se jednostavno nema što reći, a to boli najviše od svega. I uopće mi ne smeta što netko ne podržava gej paradu. Neka se idući put skupi u mirnom prosvjedu i 100.000 onih koji su protiv parade, jer i oni imaju pravo kazati svoje mišljenje. Ali nemaju pravo na mržnju.
nemaju pravo na nasilje, nemaju pravo na kamenovanje bilo koga zbog seksualne orijentacije, nemaju pravo od našeg grada praviti leglo netolerancije i primitivizma. I meni su se osobno ovih dana na vrh glave popeli homoseksualci i njihova parada. Pored toliko drugih važnijih stvari, pored svih nezaposlenih, mladih bez perspektive, trudnica koje ostaju bez posla, zlostavljane djece i na tisuće drugih obespravljenih i poniženih, mi samo pričamo o toj gej paradi. Ali za to nam nisu krivi ni pederi, ni Srbi, ni komunjare, ni purgari, ani zagrebački novinari koji eto sad sastavljaju naslove tipa Zagreb kao Beč, Split kao Beograd. Ma gle, molim te. Nažalost, za ovu situaciju smo ovog puta krivi isključivo i samo mi, građani ovog grada. I neka je istina da je možda još i gore bilo za vrijeme prve gej parade u Zagrebu kada su letile cigle i molotovljevi kokteli. To nam ipak nije nikakvo opravdanje. Žao mi je što nitko od naših veleumnih duhovnih pastira nije poučio svoje ovčice onoj biblijskoj priči o kamenovanju bludnice. Jer da nije bilo tog kamenovanja i izljeva mržnje sa splitske rive, već nakon 2 dana nitko ne bi ni spominjao gej paradu, a u Zagrebu bi se kao i svih ovih godina na paradi skupilo par stotina ljudi i sve bi se brzo zaboravilo. Ne znam jesu li bacači kamena toga svjesni i ako su već toliko protiv njih, znaju li da su im svojim postupcima zapravo učinili ogromnu uslugu. Vidio sam da je u znak podrške u paradi bio i moj profesor Visković sa Pravnog fakulteta. Učio nas je da je borba za ljudska prava i slobodu mišljenja i izražavanja nikad i ni pod kojim okolnostima ne smije prestati. Bio sam ponosan što sam diplomirao na tom fakultetu i vjerovao sam da će nam domovina iz dana u dan bivati sve uređenija, bogatija i ljepša. 12 godina nakon diplome imam osjećaj da smo se vratili 112 godina unatrag. Razmislimo malo o tome. To je to. Ivo, Vukša, hvala ti za ovaj tvoj mentalni striptiz, za ovo što si kazao sa toliko žara, toliko srca. Mislim da je drago i slušatelji. Kome? Evo ruka. Hvala ti lijepa. Bog. Post, komunizam, radio KL, Eurodom, FM, 104,. Hoću ja jedan? Može. Jedan. Kult radio.